A može i svatko od vas, ako u njima do iduće subote odluči sjesti za stol i kušati neki od domaćih ribljih, mesnih ili slatkih specijaliteta. Intencija je da se ponude tri slijeda sa jednom pristupačnom cijenom, tako da može i neki manjih platežnih mogućnosti kušati nekakve delicije, a da nije odmah u startu cijenovno odbijen. Tri slijeda, dakle, sa čašom vina. Sve to za 100 kuna. Gosti će moći birati riblji ili mesni meni. Filetirana riba, ima nekih i tjestenina kao predjelo koje su s morskim plodovima rađene i tako. Od mesnih stvari, isto tako kvalitetne stvari, ima i menija sa biftekom na neki način, sa medaljonima, ima dosta, recimo tako, u nekim menijima isto je boškarin zastupljen. Nešto od toga i danas se s puno pažnje spremalo u kuhinjama restorana koji će sve do 11. listopada biti na putu rovinjskih delicija. Rovinjski se gastrofestival održava treći put. Restorani menije domaće kuhinje po popularnim cijenama nude dva puta godišnje, na proljeće i u jesen. Do sada su imali dobra iskustva. Odaziv je bio jako lijep i mi smo to vidjeli kao priliku u biti da se stvorimo nove goste nekakve. I u tome smo, mislim, i uspjeli. Jer je jako puno gosti došlo, upoznalo nas, našu kuhinju i sve, i jedan dobar dio njih je, znači, postali su naši stalni gosti. Uglavnom su to isti ugostitelji koji su eto i otvoreni tijekom cijele godine i kojima je stvarno ovo jedna prilika da dodatno upoznaju naše goste i njihove potencijalne nove klijente sa ponudom koju oni inače nude. Ono što će nuditi prezentirali su i pripremljeno izložili, najavljujući tjedan delicija koji je pred nama. Poširani brancin koji je punjen gamberima, na malo želijem povrća i na vinskom umaku. A što će se još moći kušati u kojim restoranima, gosti mogu pročitati na lecima i plakatima. Tu su internetske stranice Rovinjske turističke zajednice, koja je uz udruženje obrtnika ima Istru organizator događaja.